Hvaljeni su si Marija i Sveti Josip. dobrodošli u prozor Svetog Josipa Laudato televizije. A kroz prozor Svetog Josipa Laudato televizije zavjerijemo u kućicu Svetog Josipa u kojoj pronalazimo veličasnog Ivana Vučka, župnika Krašičke župe, a možemo reći i rektora Hrvatskog nacionalnog svetišta Svetog Blaženog e, Stepinca, Alojzija Stepinca. Kako je biti župnik u Stepinčevoj župi? Evo prije svega, lijepo vas pozdravljam pozdravljam vas i vaše gledatelje laudato televizije pa evo još uvijek malo osjećam evo tu promjenu u svojem svećeničkom životu i još uvijek skupljam neke dojmove jer je dosta sve ovako brzo se izdogađalo tako da biti župnik u stepinčevom kraju je Evo, nekako, nekako kao da se još uvijek borim s time, sa, sa Stepinčevom svetošću tamo i onako gledam, evo, Bože moj, samo mi podari mudrosti poput Salomona koji je, evo, zamolio da može upravljati e, svojim narodom, da može upravljati narodom koji mu je povjeren. Pa, evo, molim i ja gospodina da mogu ispuniti očekivanja hrvatskog naroda, očekivanja župljana i samog nadbiskupa koji me tamo postavio. Nalazimo se u tjednu kada na osobiti način s smo usmjereni prema Krašiću, odnosno prema Stepinčevoj katedrali, dakle u tjednu u kojem proslavljamo blaženu smrt hrvatskog blaženika Alojzija Stepinca. Sigurno je da je Krašić tada intenzivnije živi nego što živi, mada tokom cijele godine zapravo dolaze hodočastici. Ali evo, ja bi odmah, obzirom da smo u prozoru Svetog Josipa, blažen Alojzij Stepinac tio je izgraditi nacionalno svetište Svetog Josipa. Posebno je što ovo Svetog Josipa. Pa evo, koliko možemo upravo povezati Svetog Josipa i blaženika? Blaženika. Pa možemo puno povezati. Kao prvo, Sveti Josip je bio omiljeni svetac Blažnog Alojzija Stepinca. Njemu se puno zagovarao. Imamo prekrasne litanije koje je on napisao doslovce o svakom zazivu Svetoga Josipa, koji molimo u litanijama Svetog Josipa. Imamo njegove propovjedi koje je on napisao. Druga stvar, sve velike stvari u životu koje su se dogodile, dogodile su se u srijedu. I srijeda je dan Svetoga Josipa i baš zato u Krašiću, evo prijašnji župnik, veličasni Dragutin Kućan, odabrao je baš da bude srijeda dan posebnog moljenja i štovanja Blaženog Alojzija Stepinca, odnosno da taj dan bude baš molitve za njegovo što skorije proglašenje svetim. Zašto? Evo u srijedu, baš 5. prosinca 1951. godine, on je doveden iz Lepoglave, iz zatvora u Krašić. Bila je srijeda. Na kraju krajeva sam dan njegove smrti, 10. veljače 1960. godine, bila je baš srijeda. Na kraju kada je odveden, kada je bio uhapšen u nadmislavskom duhu, dvoru i kada je odveden u Lepoglavu zatvor, opet je bila srijeda. Tako da sve velike stvari su se dogodile po tim velikim zaštitnikom crkve, velikim upraviteljem Božih dobara, evo baš svetoga Josipa. I upravo svake srijede, kroz četiri srijede u mjesecu, mi se molimo prije svega, evo za sve obitelji i sve mlade, jedna srijeda. Kako ko izgleda sveća? ta srijeda, krašička srijeda? Krašička srijeda izgleda ovako, znači u 16.30 sati, kada je ovo zimsko računanje vrij Mena. Onda u 16.30 sati je pobožnost Svete Krunice. Uh -huh. Moli se Sveta Krunica. Zatim u 17.00 sati do 17.30 sati je eukaristijsko klajanje koje je uvijek nadahnuto tekstovima Blaženog Alojzija Stepinca i uvijek je klajanje izloženo, izloženo je presveto na glavnom oltaru gdje je Blaženik imao svoju prvu i svoju zadnju svetu misu gdje je slavio mladu misu u Kražiću i gdje je posljednju svetu misu slavio. A opet svećenik kleči na klecelu gdje je Blaženik provodio evo preko nekoliko sati u jednom danu. Zatim, nakon toga je klanjanja slijedi sveta misa na čast blaženog Alojzija Stepinca. I kažem, kroz četiri srijede, onda su četiri različite naknade, To ne uzimamo nakane za pokojne, nego taj dan molimo za sve obitelji i mlade, jedna srijeda. Druga srijeda je za sve dobročinitelje. Dobročinitelje, bilo postulature, bilo samog evo, proglašenja blažnih, to je molitvene zajednice blaženog Alojzija Stepinca. Treća srijeda je srijeda za sve starije, bolesne, nemoćne, oni koji su osamljeni, a znamo da sveti Josip je bio upravo veliki svetac i zaštitnik svete smrti i četvrta srijeda za duhovna zvanja. Znamo da je Krašićevo i poznat po evo, duhovnim zvanjima, posebno evo po kardinalima i biskupima. Sigurno da uh, Krašić i živi sa Stepincem i Stepinac živi da. sa Krašićem, pa to i za samo mjesto puno znači, oh, no. uh, osim što dolaze brojni hodočastici, ali cijeli Krašić je nekako obilježen blaženim alojzim Stepincem. Da, ne, Nadamo no. se uskoro sveti. Naravno, pa nadbiskup je proveo tamo 2990 dana, evo skoro punih 9 godina od 1951. do svoje svete smrti 1960. koji su stavimo godine. vrijeme djeti i mladosti? tako ako stavimo njegovo dijete i mladosti, onda u Brezariću u rodnoj kući, njegov je proveo negdje do svoje šeste godine, a zatim je njegov, njegov otac kupio onda kuću na samom ulazu u Krašić. Evo baš se tamo sada i preuređuje, možda bi bila i jedna ovako kuća i kuća gdje bi se moglo ovako doći i ugostiti ali evo upravo na tom mjestu, na samom ulazu i tamo na toj njegovoj kući, danas kada uđete u Krašić, sa lijeve strane vidite veliki oltar svetog Josipa, jer njegov otac se zvao Josip. Tako da je i on, njegov otac je bio veliki štovatelj svetoga Josipa, gdje je sam želio na svojoj kući izgraditi jedan oltarić i kip svetog Josipa na ulazu u Krašić. Sadašnji krašički župnik je i svoj vremeno bio kapelan Svetog Josipa na Trešnjevki, Trešnjiv, trešnji. župe koju je osnovao Blažen Elojzi Stepinac <kuh> i gdje je kanio napraviti Napravi. nacionalno svetište Svetog Josipa, ali ga je drugi svjetski rat u tome omeo. Ovdje. S jedne strane, jedno vrijeme kao da je Josip se pritajio, odnosno mi ga nismo dovoljno često zazivali ili se barem to nije znalo, a sada smo svjedoci ipak jedne snažnije pobožnosti prema Svetom Josipu. Pa evo, kako to izgleda na Trešnjevki i općenito da li je pobožnost prema Svetom Josipu dovoljno zastupljena u hrvatskom narodu? Pa ovako mogao bih reći da možda nije dovoljno zastupljena da odgovorim na vaše posljednje pitanje, ali što se tiče župe Svetog Josipa na Trešnjevci, evo proveo sam tamo prekrasne tri i pol godine, godinu i pol dana kao džakon i odmah sam ostao tamo nakon džakonata kada sam primio svećenički red i dvije godine kao župni vikar. I mogu zaista reći da u suradnji tamo sa sadašnjim župnikom, veličasnim Damirom Ocvirekom, smo zaista toliko toga radili gdje se posebno dolazi do izražaja prekrasna devetnica. Svake godine 9 dana uoči oči e, Svetkovine Svetoga Josipa dolaze redovnici. Svake godine se mijenjaju redovničke zajednice koji pripremaju mm. narod za tu devetnicu. S druge strane, opet je svaki puta u Svetome Josipu jedna godina posvećena Svetome Josipu. Bilo da se radi za godinu obitelji, godinu karitasa, godinu volontera. Evo upravo ove godine je i proslavljena 2017. godine bilo 80 godina župe gdje je Blaženi Alojzije Stepinac osnovao župu Svetoga Josipa. Josipa i kao što ste rekli, želio je da mu napraviti veliko svetište. To svetište je kasnije napravljeno u Karlovcu, ali evo, možemo reći da od tih ciglica koje su bile namijenjene za svetište je napravljena danas škola kralja Tomislava koja je odmah do crkve tamo. Mm -hmm. Tako da se može reći da opet nije sve upropašteno, nego evo danas imamo ustanovu koja odgaja našu djecu i kad god da se slavi sveti Josip bilo koji dan da, da, da pada u tjednu, taj dan nema nastave, ne nastavni dan je za cijelu trešnjevku bilo za školu Julja, Julja Klovića, bilo za školu kralja Tomislava. Sveti I, Josip. Da kao mladić je upoznao blažnu djevicu mariju i odmah su imali problema marija je zatrudnjela josip nije znao što se to događa pa je odlučio se napustiti koliko jedan takav lik može biti svijetli lik mladom svećeniku koji u relativno mladim godinama dobio na upravu jednu vrlo zahtjevnu župu Stepinčev Krašić. Stepinčev Krašić. Pa baš sam tamo kada sam došao za kapelana i za džakona u Svetog Josipa, baš sam rekao, evo Bože, što mi želiš reći da mi daješ tako od sredstva. sveca. Jer on je svetac Bože providnosti uh -huh. i svetac koji nas uvijek izvlači iz nekih situacija gdje mi više dalje ne možemo. Evo baš Blažen je Alojzio Stepinac je rekao tamo gdje čovjekove snage prestaju, gdje on više ne može nastupa Bog. A Bog to čini preko ljudi. Bog želi i našu tu suradnju. I upravo zbog toga evo Sveti Josip pomaže mladom svećeniku prije svega da se riješe neki problemi koje on ne može riješiti sam s nekim svojim sposobnostima, a opet s druge strane Sveti Josip nam pomaže i to se vidi po mnogim samostanima koji su njemu posvećeni i zašto je Blažnija je upravo molio Svetog Josipa? E, baš zbog toga jer je on svetac koji nas izlači iz tih nekih nenadanih situacija jer vidimo njegov sami život, evo kako je Sveti Josip rješavao ovu situaciju. E, ono što je najzanimljivije, kaže da je Sveti Josip naumio da je potajice napusti. I kaže dok je on to snivao. Evo tu je naglasak u tom snivanju, taj san Svetog Josipa. U biti san je izmahnuti se iz one naše sada realnosti i stvarnosti i otići u jednu onostranost. I taj san Svetog Josipa nije ništa drugo nego idem se posavjetovati s gospodinom. I on nam kaže evo kako se rješavaju te stvari. Sveti Josip nam daje primjer da evo ne mogu ja sve sam napraviti nego idem kleknuti idem snovati i u tom trenutku njegove molitve, jer san je jednako molitva kada sam s gospodinom u tom trenutku dolazim u anđeo i kaže ne boj se. Jesi li ti to već testirao? testirao sam više puta. Više puta sam testirao i uvijek je dobro ispalo. Mogu reći ja isto kada sam došao u nacionalno svetište Sv. Josipa Isto tako sam mislio kako ću ja to. I naravno uz rado poštovanje i prečestnog Marina Radanovića i Lojza Kaburija koji su prije mene vodili. Naravno svaki čovjek daje prostor odnosno sebe u određenom vremenu. Ali onda dođu vrijeme kada jednostavno treba neke nove stvari. Nove. Bili su teškoći. Ja sam isto malo sam se čak i ljutio jedno vrijeme na svetog Josipa, ali upravo bilo ključno to baš doživjeti Josipa koji se stavio u Božo povjerenje. Kad to čovjek shvati tako, onda na jedan put sve samo krene. Puno više nego što, i puno više nego što čovjek uopće može zamisliti. Lijepe se to spozna i, i lijep je taj baš štovati Dobre, svetog Josipa, imati ga nekako blizu uz sebe. Odnosno, zapravo poanto je tome da se mi približimo njemu. No, obzirom Dobre. da ova emisija sada ju e, puštamo baš u vremenu, e, u stepinčevom tjednu, možemo to tako to reći pa evo već su bila neka jaka hodočašća i do gerese i karlovca sada u subotu vjerojatno dolaze ali evo sad pred nama nam predstoji samo stepinčevo deset veljače kako će to izgledati pa prije svega da uvijek na blagdan gledatice. svječnice. Na blagdan svječnice započinjemo devetnicu. E, ona nije e, onako devetnica da devet dana je priprema pa deseti dan je Stepinčevo jer onda bi počeli prvog veljača. Ovako započinjemo drugoga baš zbog toga što je blaženi kardinal imao svetu misu na svječnicu i blagoslovio svijeću koju je sam držao u svojoj ruci desetoga veljače i gdje je rekao budi volja tvoja, fiat, voluntas stua mm -hmm. i gdje je držeći tu svijeću u ruci, evo blaženo tako da ove godine je baš svječnicu i otvorio naš pomoćni biskup Zagrebački u miru, monsenjor Valentin Pozajić koji je i redovnik, tako da svječnica je uvijek i dan posvećenog života. Pa smo htjeli napraviti upravo taj naglasak jer ova 2018. godina je godina gdje slavimo 20. obljetnicu proglašenja blaženom, blaženoga alojzija Stepinca Blaženim kada je 3. listopada 1998. godine na Mariji si Bistrici si. sadašnji sveti otac Ivan Pavo II njega proglasio blaženim. I zato želimo evo na taj način obilježiti gdje svaku večer dolaze razno razne dekanati u Krašić gdje se svećenici izmjenjuju, gdje slavimo svetu misu a onda sam dan Stepinčevom evo želja mi je bila pozvati i nekadašnjih župnika velečasnog Josipa Baloga koji je službovao u župi Krašić gdje će on doći sa hodočasnicima i predslaviti svetu misu u 8 sati. Zatim naš kardinal Vinko Puljić, vrhbosanski nadbiskup, će preslaviti glavno sveto euharistijsko slavlje u 10.30 sati. I završavamo sa zahvalnim euharistijskim slavljem, već tradicionalno naš krašićanac, možemo tako reći, vojni biskup u miru, monsignor Jure Jezerinac, slavit će svetu misu u 17 sati. A dan poslije opet imamo i blagdan gospel Rucke, koji je bio, evo, blažen Alojzije Stepinu, veliki štovatelj Gospe Lurske gdje je i htio u kapelici Svetog Ivana Krstitelja napraviti baš jedno proštenište Gospe Lurske, ali nažalost opet komunizam nije je sprečavao da bilo kakvi ljudi hodočaste u Krašić e, i tamo u tu kapelicu pa nije ni tome mogao uspjeti. Osim samog deset veljače u Krašić zapravo može doći svaki dan svaki organizirano, dan, da, da. dovoljno se najaviti i e, poslužit ćete ga, poslužit ćete sve hodočasnike koji dođu. Da, za sada Krašić će ajmo reći tako, jedna usputna stanica. Evo i tu je lijepo blizina vašeg svetišta i naše župe toga trojstva, tako. gdje većinom ljudi evo, i dolaze u nacionalno svetište Svetoga Josipa, naš, zaštitnika naše domovine. A možemo reći slobodno da i neki su zaštitnik naše domovine Hrvatske, je zasigurno Blaženi Alojzije Stepinac, gdje evo ta, dva, ta dve, dvije župe, odnosno svetište i sada još uvijek župa u Krašiću, e, i moraju i mogu biti povezane. A zašto? to ne onda i hodočasnici kada hodočaste u trsat gdje isto tako mogu navratiti u krašić jer posebno je stavljen naglasak gdje su i biskupi dali evo jedni drugima, evo tu jedno, jedan poziv da pohode bilo katedralu, Zagrebačku katedralu gdje se nalazi grob našega blaženika, bilo Krašić mjesto njegovog sužanstva gdje je on proveo svojih devet godina. Tako da ova godina u kojoj slavimo 20. obljetnicu proglašenja njega blaženim, zasigurno je poziv za što veću molitvu, za što veće njegovo proglašenje svetim, ali evo da na taj način da se što više nadahnjujemo njegovim likom i dijelom jer mi možemo sutra dobiti svetog Alojzija Stepinca. Papa Franjo može odlučiti doći u Hrvatsku, bilo da ga ovdje proglasi svetim, bilo da ga proglasi svetim u Vatikanu, u crkvi svetog Petra, ali pitanje je što ćemo mi s time dobiti. Dobit ćemo još jednog sveca, ali kako ćemo mi evo i svetog Josipa i blaženog Alojzija Stepinca od njih učiti, nadahnjivati se i na kraju krajeva da dajemo što veću slavu Bogu jer oni kad mi gledamo blažnog alojzija stepinca kad čitamo njegove tekstove nikada on o sebi nije ništa govorio nego je uvijek citirao evanđelje riječ božju i toliko toga je bila ta njegova njegova spremnost trpjeti za katoličku crkvu. Kada je izlazio iz zatvora iz Lepoglave, novinari su ga upitali evo što ćete sada u Krašiću raditi jedno malo mjesto, idete tamo u župnu kuću kod župnika Vranekovića, što ćete činiti? Kaže, spremno ću svakoga dana trpjeti i moliti za katoličku crkvu i bit ću kapelan svome Župniku. Evo tu se vidi njegova poniznost, gdje se vidi koliko je evo u suradnji sa Župnikom vranekovićem zaista provodio te svete dane osuženstva u Krašiću. Sigurno da naša emisija nije dovoljna da bismo sve ispričali, da. ali vjerujem da su mnoge ljude potaknuli na, uh, u Josipovskoj Hrvatski, Hrvatskoj da. prepoznavati i hrvatske velikane, među kojima svakako, svakako. Najs, najsvjetlji lik, kako ga je sveti Ivan Pavo, drugi e, prozvao e, jest blaženi alojzije stepinac za čije proglašenje svetim intenzivno molimo hvala lijepa na gostovanju emisiji prozor Svetog josipa i evo puno uspjeha i snage u ovim velikim danima kao i tokom cijele godine dočekivanja hodočasnika blaženog Alojzi stepinca hvala vam a vi dragi gledatelji laudato televizije naravno ponovit ću ovo josipovskoj hrvatskoj znajmo prepoznati brojne hrvatske velikane i njima se preporučiti među kojima blaženi Alojzi stepinac jest najsvjetliji lik stoga vas i ovaj put rado pozdravljam hvaljen su i marija i sveti josip